Danas želim da uđem malo dublje u suštinu našeg postojanja. Ali da bih to bolje objasnio, htio bih početi sa metaforom. Čini se da je ono što ovdje vidimo prilično očigledno. To je snimak osobe, ljudskog bića. On ima ime, zovemo ga Musa i Musa je također muž. On je otac i sin, naravno sin svojim roditeljima. On je također komšija. Na poslu je menadžer. On također ima hobi kao baštovan i voli da igra fudbal. Postoji mnogo drugih opisa ili pojmova koje možemo dati ovoj osobi. I svi su tačni. Sve su to aspekti koji se odnose na ovu osobu. Ali u stvari ova osoba je samo vibrirajuća energija. Musino cijelo tijelo nije ništa drugo do organizacija energije različitih stepena vibracije na osnovu sadržaja onoga što Musa osjeća, razmišlja i govori. Da, čak i čestice njegove duše nisu ništa drugo do vibracije. Svi smo mi kao pojedinačni, vječni, vibracioni vrtlozi u velikom okeanu koji se zove Bog. Ili ono što naučnici zovu polje ili apsolutna energija. U stvari nema ništa čvrsto ni kod koga od nas. Nema čvrstine, ni stolica na kojoj sjedimo, kompjuter koji gledamo ili čak prostorija u kojoj sjedimo. Svijet oko nas nije ništa drugo do energija i vibracija. Svi objekti vibriraju kao opipljive čvrste supstance. Na primjer, drvo je vibrirajuća tvorevina, stijena je vibrirajuća kreacija i sama zemlja i sve zvijezde su vibrirajuće kreacije. Svaki fizički atom je iluzija materije. U stvari, to je nanotornado energijskih vrtloga. Ti i ja smo polje energijske svijesti. Od Einsteina znamo da je sve u životu vibracija. A Nikola Tesla je dodao, ako želite da otkrijete tajne univerzuma, razmišljajte u terminima energije, frekvencije i vibracije. Ovo se potpuno slaže sa duhovnim zakonom koji mistici poznaju vjekovima, koji kaže da je sve energija i vibracija i da se nijedna energija nikada ne može izgubiti. Može se samo promijeniti iz jednog oblika u drugi oblik energije. Ova spoznaja može nas dovesti korak bliže većem pitanju samoga života. Šta je život? Šta je postojanje? Također nije ništa osim struje energije u raznim vibracijama koja se stalno mijenja, neprestano stvarajući zračenja koja se stalno razvijaju. Apsolutna stvarnost je sedamdimenzionalna i prevazilazi
konačno i ograničeno razumijevanje nas inkarniranih duša. Međutim, sa našim pokušajima da shvatimo, mi ovome božanskom svemu što jeste dajemo mnogo različitih imena ili termina koji opisuju različite kvalitete, karakteristike i izraze ovog božanskog. Baš kao što smo dali različita imena karakteristikama koje čine musu. Najčešće ih nazivamo Božim duhom. Alfa i omega, sve što jeste. Ja jesam, koji jesam, sve okean bića. Možemo to nazvati život ili životna sila, sve život. Sve prisutnost, potok bića, primordijalni tok ili duh koji se također naziva Božja moć. Budući da je snaga ljubavi najjača energija, ovu struju možemo nazvati i božanskom ljubavi. Bezuslovna, neograničena, sveobuhvatna i nesebična ljubav iz koje smo svi kreirani. Drugi termin za ovaj energijski vibracioni tok bi bio sve inteligencija, najuzvišenija inteligencija. Ili kako ga mnogi poznaju kao svjetlosni eter, što je sinonim za ljubav, vječni duh. Mistici ga nazivaju i Božim dahom. Čak i najmanja čestica prašine sadrži sve što jeste. Dakle, kao u metafori o musi koju smo ranije vidjeli, ovo su samo neke od mnogih različitih imena ili termina za različite kvalitete i izraze ovog veličanstvenog, za nas nezamislivo velikog i moćnog sedamdimenzionalnog raspona energijskog toka, frekvencije i vibracije koja je osnova svega što postoji i što nam daje život i što u zapadnom svijetu nazivamo Bogom ili Božim duhom. Cijelo postojanje je samo jedna energija koja se manifestira na mnogo različitih načina. Mislim da je sve to najbolje objašnjeno u Hristovoj prispodobi o ribi iz rijeke, koja ide ovako. Ribe u rijeci su razgovarale jedna s drugom i rekle: to nam govore da naš život i biće potiču iz vode, ali vodu nikada nismo vidjeli, ne znamo šta je to. Zato su odlučili da pitaju najmudriju i učenu ribu, a kada su je našli, mudra riba reče im: o ribe glupe, ne mislite. Vi živite i krećete se u vodi, imate svoje postojanje u vodi, došao si iz vode, a i vratit ćeš se u vodu. Živite u vodi, ali to ne znate. Sada razumijemo riječi, Bog je u nama i mi smo u Bogu. I zašto nas stalno podsjećaju da se svjesno predamo ovoj veličanstvenoj moći koja okružuje nas i nalazi se u svemu, u svakom čovjeku, u svakoj životinji, u svakoj biljci ili bilo kojem mineralu i također u našoj suštini i u svemu ostalom. Sve je povezano.
vječno sada, koje nema početak, prošlost i budućnost. To je vječno prisustvo. Sve jedinstvo, jer je sve povezano sa svim ostalim. The all communication. To jednostavno znači slanje i primanje. U duhovnom carstvu sve, ali apsolutno sve, je u sve komunikaciji sa svim i sa sve prisutnim duhom, Bogom. Ja jesam primordijalnim vječnim zakonom ili svijesti. Život je svijest. Kao što je osnivač kvantne fizike Max Planck rekao, smatram da je svijest fundamentalna. Smatram da je materija izvedena iz svijesti. Ili kako to Deepak Chopra vidi kao svijest koja traži iskustvo kroz određeni organizam. To je čista svijest koja se pretvara u beskonačne oblike i pojave. Sve je svijest koja se izražava u obliku, boji, mirisu i zvuku. Možemo je nazvati i all harmony. Sva sunca i planete u čistim nebeskim planovima su u stalnom harmoničnom kretanju. Mistici to nazivaju muzikom sfera vječnog bića, opet vibracija. Da bude još fascinantnije, rečeno nam je da je sve sadržano u svemu. To znači da je cjelokupna Božja kreacija također u nama. Carstvo Božije je u vama, rekao je Hrist. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!